Pa gledajte, što se tiče toga što je politički relevantna tema, što nije tema, to vam najbolje govori o anketa koja je objavljena jučer. Samo 6% građana vam tu temu na temu doživljava kao nešto što je relevantno, ovi ostali se bave onim čime se mi bavimo stalno. To je ekonomski, financijski, socijalni aspekt života ovdje. To je činjenica da smo prošli 2022. bez jednog prosvjeda u Hrvatskoj, da su sudovi plaće, da je plaća u našem mandatu rasla osnovica 35%, da je mirovina rasla 30%, da vam je u 6 godina minimalna plaća porasla za 69%, da ćemo gospodarski rast po 6%, da smo limitirali inflaciju na 10,8%, da smo učinili sve one ključne iskorake koje su trebali u godinu isporuke, da se sada okrećemo na važne, krupne, velike teme, teme ovoga desetljeća, to su ove tri teme o kojima sam govorio na obljetnicama HDZ-a u Makarskoj i u Sesveti, a to je prije svega energetska kriza i klimatske promjene, kao jedna od horizontalnih, ali velikih tema budućnosti. Druga, digitalna transformacija, i tu ćemo ići sa osnivanjem Nacionalnog vijeća za digitalnu transformaciju, skoro na sjednicu vlade, to će biti vijeće koje ću ja voditi osobno, bit će uključeni svi relevantni akteri, tako da damo jedan politički i vidljivi okvir onome što radimo, jer sada mi je to djelovalo malo previše disperzirano. I treća egzistencijalna tema, tema demografske revitalizacije. Središnji državni ured za demografiju i za mlade je u finalizaciji demografske strategije Hrvatske, demografske revitalizacije. Taj će dokument također uskoro ići u proceduru, bit će usvojen, raspravljen i iz njega će se derivirati brojne mjere nastavno na sve što smo učinili do sada.